Bože, moj dragi, kako mrzim ova neka glupa i nepravedna sranja koja se događaju na ovom euru od samog početka zapravo. I nisam uopće planirao ovako započet video, naravno kao što uvijek imam, imao sam neki redoslijed o čem ćemo pričat, kako ćemo proći kroz ove utakmice knockout faze ali imam potrebu doslovno samo i iz sebe izbacit, malo rent napraviti, izbacit bjes da onako mogu kao mirno krenit u utakmice i u analizu i u ovo to šta će se događat. Pazi u ovu fucking situaciju. Malo prije sam saznao, zato je uopće i krenilo ovo sve, malo prije sam saznao da je Perišić dobio koronu i da ne može igrat protiv Španjolaca. I ok, okay, na covid, mora biti izolaciji, sve okej, okay, to je normalno kako bi trebalo biti. Ali, ono što se sve događalo u za zadnjih nekoliko dana, desetak dana ili koliko. Ne kažem da je Perišić dobio koronu nakon Škota i nakon što je igra u utakmicu s njima. Ali, potpuno je fucking moguće. Znate da sam rekao u prošlom čak videu da kao imam sažaljenje na englezima. jer ostali su bez Chilvela i bez Mounta jer su doslovno nakon utakmice pričali, stali su nakon utakmice i pričali su sa Gilmorom koji je dobio kronu u Škotskoj pa nije mogu igrat tekmu protiv nas. Pričali su s njim nakon utakmice Škotska Engleska minuto faki na terenu kao pozdravili se jer su iz istog kluba i njih dvojica su zbog toga morali ići u izolaciju 10 dana, nisu smjeli igrati za englesku, trenirati sa engleskom, jer su pričali s njim na terenu. A niko iz Škotske, čovjek iz Škotske, iz Škotske repke, trenira s njima, tušira se s njima, jede s njima, druži se s njima, spava s njima, šta god radi s njima, niko iz Škotske fakine reprezentacije nije morao otići u izolaciju, a dva random engleza su morala otići. Zato što su pričali s njim minutu i nisu morali otići igrači aj kao, ne moraju ni otići svi tijekom utakmice koji su ikad bili u kontaktu s njim Ali, Gilbor je doslovno minutu i više bio zagrljen sa igračima tijekom škotske himne I pjevo i, i držo ih rame uz rame I oni nisu morali otići u izolaciju A Chilwell i, i Mount jesu Di to fucking ima smisla? Ako ćemo i se makniti od ove korone, ne kažem, kažem, stvarno ne kažem da uh, je Perišić dobio nakon utakmice sa Škotskom, da je zaradio od njih I, i sad sam se sjetio, Robertson, Robertson na story svoj stavi, na Instagram stavi story, kako igra ping fucking pong stolni tenis sa Gilmorom. Izađe vijest da je Gilmor dobio koronu, Robertson obriše taj story da se ne zna, da se ne zna kao, da je on bio u kontaktu s njim i da i njega nestave u izolaciju. Brate, da ne spominjem uopće to što su neke reprezentacije na Euru prošle već proputovale preko deset fucking tisuća kilometara dok Englezi nisu ni tisuću sve ukupno i Njemci i ko zna ko sve. Neki su preleteli, vozili sa busom preko deset tisuća fucking kilometara. Od stadiona do stadiona, do trening kampa, do mile moje majke. A neki su doslovno živjeli pokraj stadiona i, i, i samo dolazili na utakmice. Brate, i zato pozdrav ekipa, što ima, nadam se da imate apsolutno brutalan dan. Nasikirao sam se fucking deset od deset, glupo je do zla, boga je glupa. Dozla boga, neke stvari su dozla boga glupe, to je nenormalno. Naravno, određene mjere moraju postojati, samo... Ko, ko smišlja? To ko što su napravili kao da VIP ljudi, fucking VIP, vrlo bitni ljudi, oni se ne moraju testirat i biti u karanteni. Ko je dobar sa UF-om? <tok> Ti neš dobit koronu. O tom su već pričali, neću uopće to ponavljati. Vidjeli ste tu vijest. Kata, brate, fucking strofa kako se neke stvari događaju. Ja sam rekao, pozdrav ekipa, šta ima, nadam se imate apsolutno brutalan dan. Nastavljamo dalje sa offside sa analizom ostale knockout faze. Danas je došlo napokon vrijeme, odnosno dolazi napokon vrijeme da saznamo koja je to najbolja žuto-plava reprezentacija na euro. Švedska ili Ukrajina? Ostale su nam još četiri utakmice knockout faze i idemo napraviti analizu i za njih, naravno osim ovih tekmi danas, to smo već napravili. A pričat ćemo osim ove plavo žute, plavog žutog derbija, pričat ćemo i ostalim utakmicama, a to su Engleska Njemačka, Hrvatska Španjolska i Francuska Švicarska. Prebacujemo se tako na drugi dio osmine finala, tekme se igraju 28. 29. odnosno ponedjeljak i utorak, a jedna tekma kao i dosad se igra u šest, a jedna u 9. ajde brate, daj mi, please. Daj mi sad nakon ovog svega da jedan ponedjeljak ne bude usran i da ne plaćem u pivo. Dakle, da ne razvodnim pivo sa suzama ove večeri. I daj Bože da Germanija donira još jedno 120 tisuća kuna jer su obećali na početku eura. Da će za svaki gol Hrvatske donirat 30 tisuća kuna. Za svaki gol Hrvatske. Krenuli smo bili nešto shit protiv Engleza, nula brate, onda kasnije neki janč mrljavi gol, pa smo se digli sa tri. Sad je već guza im kaće žvaću koliko moraju nirat Šalim se, sigurno su sretni što moraju. A samo me zanima, nisam provjerio to s njima. Germanija, ako se bude išlo na penale, ili, pena, ili penali vrijede kao gol, to moram provjeriti s njima. Ali Germanija donira 30.000 kuna. Vi ako ćete donirati Germani ili ubaciti neki tiket koji ćete možda past, pa ćete tako donirati, Zabamtite, to je samo za punoljetne i odgovorne. I tako smišljajte i tikete. A mi odma idemo za Hrvatsko-Španjolsku riješiti se tih bolnih stvari. Kao što sam se na početku riješio stresa, sad se idem riješiti bolnih stvari. 6-0 iz 2018. Prva prava utakmica nakon svjetskog prvenstva. Nakon što smo igrali finale svjetskog prvenstva. Prva prava fucking utakmica. To smo izgubili 6 od Španjolaca u Ligi Nacija. Ok, pobjedili smo u uzvratu 3-2 i to je dva gola random as fuck, zabio jedvaj i, i, i pobjedili smo, ali onih 6-0 i dalje boli. Pogotovo kad vidiš da su sad maznili Slovačku 5-0 u grupi zadnji put i, i, i nevjerojatno, moram spomenuti, Morata je zabio nula i promašio penal. Pet komada da španjolska Morata, ti opet sine ništa ne napraviš. Strašno, strašno. A to što je Morata promašio penal, to je peti penal za redom kojeg su Španjolci promašili. Dva puta je promašio Ramos, jednom je Ruiz, jednom je Moreno i jednom je Morata. Pet fucking penala za redom su promašili. I sad ako malo ubaciš matematiku, to sa s 08, sa Mateom sam razradio ovu matematiku. Ako je konverzija penala 80%, znači ako je šansa da zabiješ penal nekih 80%, to bi matematički značilo da je šansa za promašit 5 za redom 0,032 jer to se valjda računa jedna petina na petu puta 100 i to bi na kraju ispalo da 5 za redom Promašić penala, a imaš 80% šanse svaki zabit, da je to 0,032. Doslovno fucking nevjerojatno. Daćeš mi onda penali protiv Španjolaca, priznek, bude x i u produžecima i u regularnom vremenu, daj mi penale kad se ovako baš čit. A mi pogotovo ako nastavimo svoju formu penala sa svjetskog 2018. Ako ćemo baš gledati njihovu formu, ti španjolci su baš u nekoj čudnoj situaciji. Ako ih pogodi dan, realno imaju fakin' apsolutno sve. J jako su dobri. Ako ih ne pogodi dan, imaju većinu toga na trenu što bi trebali imat, ali nemaju završnicu nikako. Sposobni su pobjediti i bili su sposobni u zadnje dvije godine pobjediti Slovake 5 Njemačku 6-0, Hrvatsku 6-0, Ukrajinu 4 maznili. Imali su rezultate tipa 7-0 i 5 -0 protiv slabih repki. 3-0 maznili Švedsku, 4 komada dali Velsu, 6 komada dali Argentini. Ali onda opet imaju neke tekme gdje se nemilo, doslovno nemilo muče da im išta uđe jako čudna situacija znači neka tarupaju dozla boga a nekad ne, ne, ne mogu ubaciti ono sa broda loptu u more ne bi pogodili ništa ih ne ide a u svemu tome samo se želim vratiti moratu pošto sam ga ja s milijun puta nažalost neki odu jednostavno predaleko Uh, opet su mu kreteni pisali užasne poruke u zadnjih par tjedana i on je morao opet izaći u javnost i zamoliti sve da ne rade take stvari. Pisali su mu da žele da umre, da mu djeca umru, da mu žena umre, da svi kolektivno trebaju umreti. Kata fucking strofa. I no, izašao je zamoliti ljude da mu ne pišu take stvari. Ko da bi uopće trebao pisat, ne, ko da bi uopće trebao reći take stvari u normalnom svijetu. ka e, aj molim te mi nemoj pisat ono da mi žena umre. Kaki debili fucking postoje na ovom svijetu. Ok, sprdat se. Ok, napraviti mim. Ok, ne pretjerat. Ali fucking doć njemu direktno u DM pisat takve stvari. Po Twitteru mu pisat takve stvari. Di on to može vidit? Grozota, brate. Nemojte biti ne, nemojte bit takvi ljudi. Odvratno. Doslovno fucking odvratno. 9 sati je rekao da nije mogu spavat nakon utakmice protiv Poljske zbog svih prijetećih poruka koje je dobio imo rata je već godinama što je najgore u ovakvoj situaciji već mu se milijun puta dogodilo i rekao je da je imao nekoliko puta već problema sa svojim psihičkim stanjem da mu to jednostavno ne, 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 ne može to iskreno ne može to podnijeti ko bi, bi ovakve stvari podnio pa onda idemo zapravo na to kako su španjolci uh, igrali daleko su od one repke koja je osvojila Euro dva put za redom 2008 i 2012 Bili su onda doslovno nedodirljivi Još su između toga i svjetsko osvojili 2010 I onda su imali Brate i Kasiljasa I Ramosa, i Nijestu, i Čavija I Fabregasa, i Davida Silvu I Toresa, i Čabija Lonca Tih svih godina su imali Neveratno su bili moćni I sad to nije baš tako 2016 Ispadanje baš ovdje u Osmini su odradili mi smo ih ranije pobijedili u skupini te godine, gubili smo 1-0 i u sedmoj je zabio baš Morata, a u 87. za 2-1 je zabio Perišić koji nas je uvijek izvlačio i ovog eura nas je izvlačio. I sad ga jednostavno, nažalost, zbog covid nema. Brutalno je zato što Perišić i kad je zabio golove, nikad nije zabio neke shit golove koji su nebitni. Uvijek je zabio nenormalno fucking bitne golove i mislim da bi nam strašno trebao ovu utakmicu. Baš strašno trebao. Postoji čak i statistika koja nam nikako ne ide u prilog. I to iako smo... Iako smo u zadnjih 25 godina dva puta uzeli medalju na svjetskom prvenstvu, na svjetskom fucking prvenstvu smo bili treći i drugi broncu, i, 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 srebro smo uzeli. Još niti jednom nismo pobjedili utakmicu knockout faze na euro. Nijednom! Ne želim se ni sjeća tore Turske i šta se onda dogodilo. Par puta smo bili stvarno jako blizu, ali nikad nismo uspjeli. A luda i bogu nepotrebna statistika kaže da je ovo prvo veliko natjecanje u povijesti u kojem Španjolska igra bez jednog igrača Real Madrida. Tako da su zato šance bila manje nego za promašit pet penala. Ali, rekao sam već nekoliko puta, ovaj euro je doslovno nevjero fucking jatan. Ovu tekmu će biti jako zanimljivo vidjeti tko će izdominirat u vezi jer Španjolska ima najveći posjed lopte na euru, čak 69%, imaju, a imaju i najviše dodavanja na samom euru, 2400, što je za skoro 1000 više nego Hrvatska u prve tri tekme. Ovo sad, iskreno ne znam, hoće li se skrinčati i tako pokazati, pošto su sad već odigrali neke utakmice, no kao od faze, pa ih je možda neko prestigo, ali ako gledaš broj utakmica, Španjolska definitivno ima najviše. Koliko god su oni dobri, Nadam se. Nadam se da ćemo bez filozofiranja mi, odnosno ne mi, šta imam ja s tim, šta imate vi s tim. Svi smo mi treneri, ali ne možemo utjecati na sastav. Nadam se da će biti bez filozofiranja i da će ponovo krenuti Modrić, Kovačić, Brozović kao protiv Škotske kad su se pokrenili ono drugo polovreme i, i igrali fenomenalno. Nama bi realno mogao biti najveći problem to što nam neće igrati Lovren, pa nam neće imat ko pucat slobodnjake sa jedna tri smetara. <laughs> ja ovaj euro nema smisla, brate. Nikako. Nikako. Što se tiče Hrvatske, do boga smo se realno mučili, ali na kraju je očito nešto proradilo. Zadnjih 45 minuta je nešto proradilo. Probali smo i sa Rebićem, i sa Perišićem i Kramarićem prvo, pa to nije išlo. Pa sa Perišićem, Kramarićem i Brekalom, pa i to nije išlo. Pa i to još sa Manjkom Brozovića u ekipi. I na kraju je fenomenalno proradilo sa Vlašićem, što nije nikako iznenađenje. A svoje mjesto je izgleda pronašao i Uranović koji je bio poprilično fucking nerespektabilan na desnom boku i jako mi se sviđa kako on igra. Vi mi svakako pišite dole kakav vi sastav želite vidjeti, stavite mi dole u komentare. A što se tiče neke hrvatske statistike, Nadam se iskreno da ju nema smisla baš ni gledat, jer ono izgleda kao da smo se digli na kraju pa da ono od nekoliko zadnjih tek mi nema baš pretjerano puno smisla. Jer ako gledaš broj napada, poprilično smo fucking loši. Broj udaraca u okvir, poprilično smo fucking loši ako se uspoređujemo s drugim ekipama. Ulazimo malo u duele ako gledaš statistiku, malo lopti vraćamo nazad ako gledaš statistiku. Kad gledaš baš brojke nije lijepo, ali bit će na utakmici. Ono što je lijepo su brojke na Germani, jer 5.30 je na Hrvatsku Jasno ako si punoljetan i odgovoran 5.30 je na Hrvatsku I na Španjolce je 1.8 Znate šta kažu za 1.8 Ko stvoreno brate za popravit listić I ko stvoreno da onda padneš na 1.8 Daj mi tih 5.30 da, da, da rastorimo Vjerujem da ih možemo maznit A ne znam jesam li uopće spomenio Igramo u Kopenhagenu Na Parken stadionu I pobjednik ovog susreta ide na pobjednika Iz sljedeće tekme o koji pričamo a to je Francuska Švicarska. Oni igraju u devet u Bukureštu na nacionalnom stadionu i to je realno poprilično fucking bitno za spomenit. Možda ne vama, ali Francuzima je jako bitno da ovo čuju. Znam koliko će Francuza Gledat ovaj video, jer francuski navijači su propustili već jednu utakmicu eura, jer su umjesto u Budimpeštu, pazi ovo, pazi molim te ovo, umjesto u Budimpeštu, gdje su igrali protiv Mađara i Portugalaca, otišli su u Bukurešt. I apsolutno su se fucking šokirali kad su skontali da su u krivom gradu i da neće stići na utakmicu. Otišli su umjesto u Budimpeštu, su kupili, pazi, znaš ti koji je to proces? Nije kao da slučajno, da, da postoji teleportacija pa da se teleportira slučajno tamo. Ne, ti doslovno sjediš kod kuće, kupio si kartu za euro, pogledaš kartu za euro, gledaš na TV-u, na kompu, gdje ćeš igrat na mobitelu, čitaš. Odeš, kupiš avionsku kartu, busnu kartu, u, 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 voziš se autom kilometrima daleko, tisuće kilometara. I ne skontaš u cijelom tom procesu da ne ideš fakinu u bukureš nego da trebaš ići u Budimpeštu. Prođeš, to je najgore pokraj Budimpešte. Nevjerojatno, fucking jatno. Nevjerojatno, brutalno, brate. Brutalno, brutalna situacija. A kao što sam rekao za statistiku, e, za Hrvatsku i za knockout faze, tako boga mi postoji i za Švicarce. A i kasnije za Engleze. Švicarci nisu 67 godina. 67 godina pobjedili utakmicu knockout faze. I to uključujući i euro i svjetsko. I teško da će dobiti i ovu utakmicu. Francuzi nisu krenuli kako su htjeli, a realno nisu krenuli kako su htjeli, ali su svejedno odradili posao kako spada i kvalificirali su se u knockout fazu sa prvog mjesta. Prvu tekmu protiv Njemaca pobjedili ali su 90 minuta imali dva šuta u okvir i 42% posjeda, to baš ne liči na Francusku. Nakon toga su im ludi Mađari pravili probleme, s njima odigrali X, nakon što su se vraćali u utakmicu. Ali treba opet napomenuti da su te dvije tekme igrali doslovno u gostima jer su i Njemci i Mađari bili na svojim terenima. I, I onda sa Portugalcima su odigrali X, nakon što je Benzema zabio golove u doslovno istim minutama, i sekundama i to u dva različita polovremena. U prvom polovremenu, pazi ovu ludu i bogu teško nepotrebnu statistiku. U prvom polovremenu je zabio gol u 46. minuti i 44. sekundi, oliti ga u nadoknadi, a u drugom polovremenu je isto zabio u 46. minuti i 44. sekundi. Dva gola je zabio u 46. minuti i 44. sekundi. Statistika doslovno ko stvorena za Allside. A ti Francuzi, boga mi, nisu normalni. Ako se sjećate sa, sa brojkama, već sam to spominjao, Grizmanovo troj djece je rođeno na isti dan, samo različitih godina. A ovaj je sad zabio u istim minutama i sekundama u dva različita polovremena. Tamo se neki teški vudu događa. S tim da kad smo već kod te utakmice koju sam spominjao, jel, Portugal je zabio dva iz penala, Francuska jedan iz, ajmo reći, nepostojećeg penala, tako da ja mislim stvarno da niko ne zna koliko Francuska može i koliko je zapravo dobra ovog eura. Jer sumnjam stvarno da i kod njih ove tri tekme zapravo pokazuju pravi potencijal. Francuska je svjetski prvak i nenormalno su krcati na svim pozicijama i krcati sa dobrim igračima. Mogu napraviti doslovno tri ekipe i dalje će biti snažni apsolutno su zasluženo tu gdje jesu. Mogu igrat fenomenalno, bili su 2016. na euro srebrni, što bi značilo da već godinama ih je jako teško zasrušiti. Zapravo su u zadnjih 20 euro utakmica, što uključuje i kvalifikacije, ako se gleda regularno vrijeme, izgubili samo jednom i to protiv Turske u kvalifikacijama 2019. godine. I još onda pogledaš da se Mbappe nije probudio jer u 270 utakmica nije dao gol niti napravio asistenciju, a to isto onda kao i Francuska definitivno ne liči na njega. Što se tiče švicaraca, oni su daleko, brate. Daleko najnesretnija ekipa na euru ako ćemo gledat broj kilometara koji su morali prijeći. Rekao sam i na početku i prošli put nezahvalno do zla boga. Neke repke ne rade doslovno ništa kilometara, a neke se doslovno ubijaju po busovima i po avionima. Švicarska je prošla ukupno pol tisuća km. Trinaestpet tisuća km dok je recimo Danska s druge strane prošla manje od tisuću. Ovo uključuje ne samo između stadiona vožnje nego i kampove u kojima su repke. Englezi i nizozemci su prošli manje od 1500 km a Švedska, Hrvatska, Belgija i Švicarska preko 10.000 km. Odvratno nepravedno i katastrofalan fucking sistem. I to nije samo za navijače, bože, nije samo za igrače, nego je shit i za navijače. Navijač Hrvatske, koji želi pogledat neku utakmicu, mora pljunit nekoliko, brate, mjesečnih plaća da bi ispratio repku. Ja sam gledao baš sad kad je bila utakmica, jer sam skondo da je u Kopenhagenu, pa sam išao pogledat koliko bi ispod put za dvoje ljudi, koliko bi ispod put za tekmu u Kopenhagenu pogledat. Sa avionskom kartom i sa kartom za tekmu, sa smještajem i sa hranom što nije ajde neki pretirani trošak, za dvije osobe ne možeš doslovno nikako proći ispod 1000 eura. Nikako, doslovno nikako faki ne može, možeš ako štediš na milijun malih sitnih mjesta, ako se želiš opustiti negdje kod čovjek, ne možeš ispod 1000 eura proći za dvije osobe. Brutalno, možeš realno ono hrani dijete godinu dana, ne do bog s tim. <laughs> znači možeš milijun stvari sa 1000 eura, ne sa dva dana otići na pogled tekmu. Da 1000 eura možeš otići na, na, na baltene na mjesec dana na more, brate. Kako spada? a ne za pogledati jednu utakmicu. Grozno organizirano i to onda ako želiš još otići u drugi grad, onda ćeš još toliko potrošiti. Ako želiš dvije tekme ispratiti. Kata the strofa. A sad da se vratimo na šticarca. Poprilično je zapravo zanimljivo koliko su ono nesretni do zla boga. Pokraj Belgije i Francuske su jedina repka koja je došla u knockout fazu na zadnja velika četiri turnira. Samo što su do sad, mislim to je kao super, ali su do sad svaki put jel ispali. A i ovaj put će. <laughs> Prošli su kao treći i to iza Velsa koji je maran bio 4-0 protiv Danske, meni jučer. Tako da definitivno, zapravo i vama jučer ovo izbacujem u nedjelju, tako da definitivno ne vidim način na koji švicarci mogu napraviti išta protiv Francuza. Na Gervani sport je 1.55 na Francuze i iskarno to bi rekao da je možda da su možda kvalifikacije. Ali u, u knockout fazi, iskreno mislio sam da će se nešto vrtiti više oko 1-4, 5 Ali možda je Germanija odlučila dati poklon svima nama. A sad prije nego što odemo na sljedeću tekmu, samo da još spomenem nešto za Francusku, jer ono šokantna je vijest, Dembele se ozlijedio. <laughs> Doslovno ne, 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 svi smo šokirani. Nevjerojatno, nevjerojatno, fucking jatno čovjek je od stakla. Od stakla strašne kakve je novice Dortmund na njemu zaradio. Grozno. Sorry Dembele, ali ovo više nema smisla. A poslije tog, Englezi protiv Njemaca. Četvrta fakin utakmica za redom Engleza na Vembliju. I samo zato ispali Dabog da. Bog da. <laughs> samo zato. Tamo sam govorio i onda kako su osjećam s njima jer glupa situacija sa Chilvelom i sa Mountom, ali zbog ovog ispali Dabog da. Bog da ispali. <laughs> Pobjednik ove tekme ide na pobjednika i sljedeću utakmicu u kojoj pričam, a to je Ukrajina i Švedska. I zadnji put kad su Englezi i Njemci igrali na Euru, sadašnji izbornik engleske Southgate je bio isto strašno bitan. Samo što se onda isto ako nije proslavio, nego je promašio šesti penal i tako je Njemačka otišla u finale Eura 96. A taj Euro je Njemačka i osvojila. I to je bio zadnji euro kojeg su osvojili. 2012. i 2016. su ispali u polufinalu, a euro prije toga, onaj 2008. su bili srebrni. Znači, zadnja tri eura realno su uvijek tu negdje, ali nikad nisu dovoljno blizu da odu do samo kraja. A sa druge strane, Englezi nisu pobjedili knockout utakmicu eura u regularnom dijelu zadnje 53 godine. Doslovno zvuči nevjerojatno, ali istina je i istina je da bi mogli produljit taj niz, nadam se. Za nagradu što su bili prvi u ovoj dosta lošoj skupini, ako ćemo barem glad pra nogometu koji se većinom igrao, za nagradu su dobili Njemce koji su igrali skupinu smrti i koji su dali Portugalcima četiri komada. Zapravo dali su dva, ali Portugal isto dao dva autogola. Ali i Njemačka protiv Francuske isto dala autogol, pa se to nekako poklopi. I to čak ako gledaš statistike, lude i bogu nepotrebne, ta utakmica protiv Portugala je bila prva tekma u povijesti Eura na koji su bila dva autogola i još usto dva gola od iste ekipe. Da su bili u FIFA, brate guza bi ga ćeš vakala. Znaš da na tri te FIFA već izbaci. Tri autogola, ričkuit, instantno te FIFA izbaci. Nećeš dalje igrati. Englezi dosad nisu izgledali pretjerano dobro, već sam rekao, u ovoj prvoj tekmi protiv Hrvatske imali su jedan šut u okvir, pa su onda u drugoj tekmi protiv Škotske isto imali jedan šut u okvir. Treću tekmu protiv Čeha su uduplali to, imali su dva šuta u okvir, znači tijekom cijelog turnira su zapravo imali manje šuteva u okvir nego što je Njemačka dala Portugalcima. Imaš ekipu sa Kaneom, sa Rashfordom, sa Sterlingom, sa, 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 sa Bogom ocem, sa Sančom, brate. I ne možeš apsolutno ništa prema naprijed. Magija zapravo za odradu, to je, to je magija za napravi tako nešto. A magično je i to da Njemci uopće neće moći odraditi trening na wembley prije utakmice. Doslovno. Englezi su igrali tri utakmice za redom tamo. Njemci neće smet ni trenirat pod uh, izlikom da se teren mora očuvati jer se igra puno utakmica tamo. Njemci neće smet igrat na terenu, trenirat na terenu, prošedat, primirišat terenu na kojem igraju utakmicu ono kao od faze. Brate. Moguće čak i da će ovo tekma u koji će pravi pobjednik biti reprezentacija koja zapravo izgubi. Jer ako slučajno Repka izgubi jedna, moguće da će trener dobiti otkaz. A svi znamo da je Englezi poprilično preziru, ajmo tako reći, southgate isto tako da Njemci jedva čekaju da Joachim Low ode, pa je moguće da ko izgubi, da će biti instantno čao kakao, ne moram te više gledati do kraja života, hvala, doviđenja. A ne smijemo ovu tekmu zaboraviti i na Gnabrija, koji je u zadnje dvije utakmice u Londonu po šest komada, Apsolutno fucking rasturio u onim ligama, prvakama i u svemu. Imam neki osjećaj zapravo ja osobno da će ovo biti ili neka drljava 0-0 utakmica koja će biti dosadna do zla Boga. Ili će biti neki teški festival nogometa i bit će 3-3 i penali na kraju. Evo, da, da nema između, to mi se nekak čini. Germanija je stavila 260 na Engleze i oni su zapravo favoriti zbog domaćeg terena vrlo vjerojatno. Dok je na Njemce 2 -95. I onda na kraju imamo Švedsku i Ukrajinu. Švedska je završila prva u skupini sa Španjolskom. Odigrali su onu ludu 3-2 utakmicu protiv Poljaka. Svejedno je najzanimljiviji dio turnira onaj potez švedskog trenera kad je gurnio kroz noge tijekom utakmice. Onom nekom poljskom članu replike ko da je već bio, ispoje apsolutni monstrom. Švedska je i prošlog svjetskog bila odlična u grupi, bili su prvi u skupini sa Meksikom i sa Njemačkom i konstantno imaju sasvim ok rezultate s tim da su se za svjetsko to kvalificirali iako su imali skupinu sa nizozemskom, a playoff su igrali protiv Italijana i tih kvalifikacija su pobjedili i kod kotkuće koja je bila prva u skupini znači stvarno, stvarno već dosta dugo dobro igraju i stvarno dobra ekipa koja će u utorak u 9 na Hamden parku vjerojatno odrajit posao protiv Ukrajine. Zadnji put kad su igrali je bilo na Euro 2012. A onda je već apsolutna ikona i sadašnji trener Ševčenko zabio dva komada. A zabio je tu utakmicu čak i Ibrahimović, koji i dalje igra za razliku od Čevčenka, ali ga nema na ovom euru kao, ni kao igrača ni kao trenera. Ukrajinci cure na sve moguće strane, primili su od svih u skupini i sa minus jedan gol razlikom ulaze u knockout fazu. I uspjeli su se kvalificirati sa s tri boda samo i samo sa jednom pobjedom protiv nažalost kriminalne Makedonije. Imali su odlične, stvarno odlične kvalifikacije, pobjedili šest, imali tri boda više od Portugala, ali sad trenutno ne izgledaju dobro. Što se te utakmice tiče na Germani Sport, 2.45 je na Švedsku, 3.25 je na Ukrajinu. Nemojte realno nikad uzimati savjete od mene, igrajte samo odgovorno i punoljetno, ali ovo 2.45 na Švedsku, gori do zla boga gori. Mislim da su oni najbolja žuto-plava repka na euro. I to će biti to ljudi. Ostanite mi brutalni ko što jeste i naravno vidimo se sljedeći put. Pozdrav!